Pozdrav kriptolaversi, dobrodošli u u kripto svijet. Ako vam se sviđa moj rad, pacite like, pretplatite se na kanal i stisnite zvonce kako ne biste prepustili nova videa. Hvala od srca. Pozdrav kriptolaversi, evo moram na brzinu reagirati. Znam da moj kanal ne prati puno ljudi, ali se nadam da će bar hiljadu ljudi čuti ovo. Slučajno sam naletio na video od jednog balkanjera youtubera koji vam reklamira token vatrini. To je token hrvatske repke i za to je sigurno dobro plaćen. Nadam se da niste naivni i da nećete u to ulagati novac. Trenutno je vrijeme ludila poradi FIFA nogometnog svjetskog prvenstva. Odlična prilika za skemere, pa sam vam htio ukazati na još skem tokena koje nikako ne smijete kupovati. Evo za primjere ovdje je jedna fejkulja, fake, fake stranica Germany National football, to football Team. Evo ga njihova BSC adresa, ovo se jako lijepo izgleda, Evo šestog, Osmog svaki dan nekakva događanja, ovo sve jako priločno izgleda, ima i Twitter, Telegram, Paykeg, Swap, kasnije ćete vidjeti uh, kako izgleda Twitter i Telegram. Evo ga, Germany CZ, evo ovdje je konkretno token taj od njemačke reprezentacije, možete vidjeti da je Telegram je full, su čak i zastava, je Belgijska zastava ovdje neki Singapur u džiru. Evo možete vidjeti ovdje, otvorio sam njihov Telegram channel. Germany, bye, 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 sve se zeleni. A ta ekipa je izbacila i tokene i za sve reprezentacije, koje, skoro sve reprezentacije koje su na svjetskom prvenstvu, koliko sam vidio. Idemo malo na BSC scan. Idemo baciti oko na kreatora. Evo ovdje nekakav CDSS. Sad ćemo vidjeti. Evo 51 token. Možete vidjeti ovdje Atom. England, Croatia. Germany koji sam vam pokazao. I tako dalje. Znači nikako, ali nikako nemojte nasjedati na ove fore i nemojte kupovati FIFA World Cup tokene ni u kakvom obliku. Znači to je sve prijevara i čisti skem evo toliko od mene u ovom kratkom videu htio sam vam samo skrenuti pažnju da ne nasjedate na to i da ne ulažete novac u te skemulje to je to lipi moji, evo do slušamo se u sljedećem videu kad će vjerojatno biti moj nastavak serijala zreo za pemziju nešto sam kupovao ovih dana ako budem kupio nešto još danas i sutra vrlo vjerojatno ću ga objaviti u nedjelju to je to, još jedan veliki kripto pozdrav. Bye.